Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Sum Sova. Naš današnji gost je Marko Mikić, student treće godine preddiplomskog studija novinarstva na Sveučilištu u Mostaru. Marko, dobrodošao u našu emisiju. Hvala ti na pozivu. Dragi prijatelju. Evo, spomenuo sam da si student novinarstva, moj kolega. Je li to bio tvoj prvi izbor pri upisu na Sveučilištu u Mostaru? Pa i nije, iskren da ti budem, nije zato što sam godinu luftao, nazovi to takvim riječima, luftao sam godinu, čisto iz razloga jer sam završio elektrotehničku srednju školu i prvi plan je bio da idem neki fakultet elektrotehnike, možda informatike, ferit ili nešto. Međutim, kako nisam baš sa matematikom na ti, nego na vi, zato sam se i odlučio kad sam se konsolidirao sa jednim od bivših učenika novinarstva, jednim momkom iz Livna, gdje on mene uputio relativno na to kak je studij, kakve su mogućnosti i to. Međutim, sad u ove zadnje tri godine, kako sam tu i kako sam to opisao, vidim da je to puno širi pojam nego što zapravo novinarstvo za sebe i smatra se i prikazuje se i ostalo. Znamo da se učilište država dislocirana nastava u tvom Orašju. Dolaziš naravno iz Orašja. Zašto je odluka baš bila da studiraš u Mostaru, a ne u Posavini? Zato što kad sam upisio novinarstvo, tada znači, kad sam upisio ovdje novinarstvo u Mostaru, tada nije bilo novinarstvo u Orašu i zato sam se odlučio ovdje. To mi je bilo bliže, znači bilo ili doći ovdje u Mostar ili u Zagreb. Zagreb je opet malo veći zalogaj, pogotovo iz nekog financijskog aspekta, gdje sam i to prvo razlučio, pa onda tek za Mostar. Tako da odlučio sam se ipak za Mostar, a da je bilo recimo u Orašu, možda bi u Orašu upisao, ono, naravno, zašto bi išao od kuće ako mogu to, ali eto, ne žalim ni u ovoj odluci. Ne, sam si rekao da ne žališ, a što vidiš kao najveću prednost novinarstva kao studij? Novinarstvo služi kao, dajmo reći, neka odskočna daska za ljude koji se hoće baviti nekim važnim komunikacijama, koji hoće pričati sad sa ljudima, surađivati sa ljudima, strankama, općenito. Služi u razvoju same komunikacije, znači ljudi koji hoće pričati sad, primjer, razgovarati, koji hoće pričati općenito, sa neki voditi, znači neki razgovor. To se dovodi do toga i tako spoznajemo neke nove informacije, sad kako ćemo mi njih interpretirati u javnost, to ćemo preko putem tiskanog televizije, radija ili nekako drugačije, nebitno sasvim. Tako da smatram to kao jedna pozitivna stvar, jedan kao pozitivan kolegi. Evo, preddiplomski studij je kraju, treća se godina, planiraš li diplomski upisati nakon toga? Pa u opticaju je, da li skroz planiram, to ne mogu sad sa 100% ću tvrditi da ću upisati iz razloga što da mi je prvo da se riješim ovo. Dakle, ne planiram puno unaprijed, kako ni ovo, tako ni bilo šta u životu, da mi je prvo znači ono što slijedi riješiti, pa tek onda fokusirati se na ostalo što slijedi i što dolazi. Tako da mi je sad u prvu planu da riješim dakle, ovu treću godinu, da nju završim, pa ćemo onda kasnije vidjeti sve nekim Božim putem nek ide. Evo, možda neku kratku usporedbu života u Posavinu, Orašju i evo ovdje u Hercegovini, što ti najviše nekako nedostaje kad si odvojen od kuće? Pa najviše mi nedostaje normalno obitelj, tata, mama i brat. I tamo prijatelj koji sam stekao kroz 23 godine, koliko sam tamo i sve, to je nešto što mi nedostaje. Što se tiče razlike, naravno imam, nije isto Posavina i nije isto Hercegovina ovdje, ali isto tako sviđa mi se i ovdje isto stvarno lijepo i pogotovo ljudi kad imaš ovdje svoje, ajmo reći, svoje ljude, znači kad glavna nas kao Hrvate, tebe, mene, ovog, onog, drugog, tako da smatram da mi je to pozitivno i tako da se ovdje osjećam kao kod kuće, imam taki neki ugođaj, iako je samolački više, mada, ali to je u suštini to i smatram da je lijepo. Ne veze što smo malo i po mentalitetu normalno i po svemu drugi, bilo bi pogrešno da smo svi isti jer bi onda to bilo monotorno, a to ne bi nigdje vodilo. I evo za kraj daćeš nam neku kratku poruku i savjet, ajmo reći svima koji planiraju zapravo upisati ovaj studij novinarstva na našem sveučilištu. Pa svi koji planiraju to da upišu, dakle ako su ikad doveli opticaj ovaj fakultet, a žele raditi sa ljudima, žele raditi
u nekim komunikacijskim servisima, da li možda se vide na televiziji, na radiju, kao neki možda sportski komentator, općenito neki novinar, obični, ne znam sad, istraživački novinar ili obični redakcijski. Smatram da bi to bilo stvarno, da bi to trebali upisati, da bi trebali ovo pokušati izgurati, što se kaže, je, ima prepreka, nije svaki fakultet lagan, je to srednja škola, to je nešto drugo ipak, ali smatram da uz dobru volju i uz dobro učenje i dobru vjeru Boga da se sve može riješiti onako kako se isplaniralo. Tako da svakom bi preporučio ko planira i da smatram da može uspjeti kao što su i mnogi uspjeli i da bi to najveća, zapravo kao što sam već spomenuo u prethodnim pitanjima, odskočna daska to bi bila u slučaju same komunikacije, same razvoja komunikacije, samog razvoja čovjeka i dakle same govora, razgovora i ostalo, ako ćemo imati s nekim drugim. Evo Marko, hvala ti na dolasku i na lijepim riječima u dolasku u našu emisiju. Poštovani gledatelji, bila je to još jedna Sum Sova. Ostanite s program Sum TV.